Bok ljudi, ja sam Fabijan Pao Medvešek i nominiran sam za Večernjakovu ružu u kategoriji Novo lice godine. Puno, stvarno puno, jer svaka potvrda za to što ja radim je velika stvar. Stvarno, jer mi živimo od toga što drugi na neki način misle o nama i što drugi doživljavaju u našem nekom poslu, tako da je to velika stvar i stvarno mi puno znači. Jako sam puno toga naučio, jako sam puno toga doživio i probao što u životu ne možeš ni zamisliti da bi se ikad mogao s tim baviti i vjerujem da će mi to u životu jako puno koristiti. I veselim se ono ponovno takvoj nekoj velikoj produkciji, tako nekom velikom projektu, jer iz toga samo izlaziš pametniji i bolji, definitivno. Pa ako klinac sam uvijek htio ili biti glumac ili biti pilot, što uvijek kažem iste stvari. Evo, na kraju sam ispao glumac i jako mi je drago zbog toga, jer taj posao je stvarno divan i jako ga volim i kogod ima iole potrebu se barem ono probat u tom svijetu, neka definitivno ide, jer to su neke posebne ono, lijepe stvari koje se tamo događaju. Osim toga, obitelj mi je ono, dosta u tome, cijeli moj život, pa je nekako nekim prirodnim putem to išlo. Jako sam ponosan i jako sam sretan što sam bio dio musicala Jesus Christ Superstar u komediji, u kazalištu u kojem sam i zaposlen, jer kada bih se mogao baviti ono određenu stvar, onda bi to sigurno bilo musical i sigurno bi bio musical kao što je taj Jesus Christ Superstar, jer to je nevjerojatna glazba. Radio sam to sa nevjerojatnom ekipom u nevjerojatnom kazalištu i kad se tako stvari poslože, onda se ponovno sjetiš zašto si išao ovoga baš u tom smjeru i zašto radiš baš to. Oh, puno ih je, nemamo mi toliko vremena. Ali, ne znam, veselim se nekim velikim zadacima koji me, ja se nadam, čeka u životu, da li u Hrvatskoj, da li izvan nje. Veselim se svim nekim tim izazovima u kojima na prvu nisam siguran hoću li moći, jer kada to na neki način ostvariš, onda ti donosi i veću sreću i zadovoljstvo. Tako da ovako, da baš odaberem jednu stvar, stvarno mi je teško reći, evo, stvarno. Pa budući da sam tek počeo uopće u tom smjeru da mi netko želi dati neku nagradu, stvarno nemam još određeno neko mjesto i ne znam, ako završim mojim rukama, bavit ću se onda s tim, ali sigurno će mi biti drago što je prvo mjesto u mojim rukama, ako ništa drugo. Glasite za svoje favorite za Večernjakovu ružu.